U temu rekao bih nešto o ministru Banožiću i njegovom galopirajućem krivičnom dijelu koje je počinio prije 2 godine, o čemu su sad zapisnici dostupni javnosti. I ja ću na to podsjećati stalno. Dakle, ministar obrane je počinio krivično ili kazneno djelo. Solicitirajući, vrlo blaga riječ, ili tjerajući 2 osobe da počine kazneno djelo. Štetu je napravio. Dakle, država je ostala bez 100.000 kuna najma koje je mogla imati. Nije im dao da zapečate te prostore. U mojoj zgradi u kojoj živim, stara zgrada, stara 100 godina, 2 vjerojatno, 1 sigurno prostor vlasništvu državnih nekretnina, ne grada Zagreba, je već par godina za pečače sa njihovim pečatom i naljepnicom. I unutra su stvari uzurpatora. Dakle, vidite kako se može ako se ministar ne zainteresira za neki predmet. Dakle, situacija u kojoj ministar imovine pere i maltretira 2 visoke dužnosnice državnih nekretnina koje su osnovane da bi gospodarila državnih nekretnina. Upravo zato da se ministar ne mora baviti takvim detaljima, da se ministra i zaštiti. Da ne ulazi u predmete, jer uvijek je sumnjiv kad ulazi u predmete. To nije bilo dovoljna prepreka, on je to preplivao kao panamski mornar sa vrećom na leđima i slamkom u ustima i došao i te žene je maltretirao da postupe suprotno od onoga kako se uvijek postupa. Dakle, to je evidentna svijest o protupravnosti, to je šteta. Dakle, čovjek ili mu treba oduzeti poslovnu sposobnost, onda ne može imati vozačku dozvolu, ili ga treba utamničiti. I ovo neću prestati ponavljati, ja očekujem da drugi, dakle, ova poplava delikata i muljaža neće skrenuti moj fokus sa činjenice da je trenutni ministar obrane čovjek koji se bavi kriminalom i koji pogoduje neplatišama, dakle, ljudima koji uđu u državni prostor, imaju cijelu schemu kako da ne plaćaju državi, varaju državu, dakle prevaranti su, rade neku trgovinu, trguju zlatom. To nije kapitalna državna, dakle, ovoga, djelatnost, to je ništa. I onda ih se štiti, prostor ostaje zauzet, država od njega nema ništa, nije ga prodala, nije ga iznajmila, kako se to zove? I to ćemo ponavljati cijelo vrijeme.